Koji su različiti simptomi raka za usne? Lako je propustiti prve simptome raka usne. U svojim ranim stadijima, bolest je obično bezbolna, i ne postoje jasni fizički znakovi problema. Može se pojaviti kao mrlje od crvene ili bijele boje, ili se manifestirati kao mali čir koji izgleda slično benigni ili rani. U naprednijim stadijima, Simptomi raka usne mogu se pojaviti kao lezije ili rane na usnama, ili debeli, grubi osjećaj u tom području. Usne također mogu biti ukočene ili bolne, ali isto tako često nema nikakvog osjećaja. Čak i kada rak usne postane vidljivi, može se teško razlikovati od drugih oboljenja usta. Promjene boje ili čirevi na usnama su obično dobroćudni. Ali ako se ne liječe u roku od dva tjedna, liječnik ih treba pregledati kao potencijalne simptome raka usne. Stomatolozi i liječnici češće će moći otkriti bolest u svojim ranim fazama, budući da su više oprezni i upoznati s promjenama utkivu usta. Možda će čak moći otkriti rak prije testiranja. Ako se liječe rano, simptomi raka usana mogu biti relativno blagi. Biopsiju treba obaviti što je prije moguće ako liječnik smatra sumnjivu grudicu, čir ili promjenu boje. Ako nije uhvaćen u ranim fazama, rak usne se može proširiti kroz usnu šupljenu i do vrata. Brzo liječenje je posebno važno s rakom usne jer se može brzo širiti. Rak usana nije uobičajen, ali može biti iznimno ozbiljan ako nije uhvaćen u ranim fazama. Otekle limfne žlijezde u vratu znak su naprednijeg raka usne. Do tog vremena, u ustima i vratu mogu biti vidljive kvržice. Nakon što su zahvaćene limfne žlijezde, postoji povećana opasnost očirenja raka, putem limfne tekućine i krvi do ostatka tijela. Liječenje raka usne obično uključuje timski trud između onkologa i stomatologa, bivšeg operacijskog kirurškog zahvata i potonjeg pružanja dodatnog nadzora. Obično liječenje započinje operacijom uklanjanja kancerogene kržice. Limfni čvorovi se također mogu ukloniti iz vrata tako da se mogu obaviti testovi kako bi se osiguralo da se rak nije počeo širiti. Nakon operacije, uobičajeno je zračenje za ubijanje preostalih stanica raka. Kemoterapija se može koristiti ako je bolest agresivnija ili naprednija.